Pa evo i jučerašnji i današnji rad Europskog parlamenta bio je posvećen upravo suradnji između Hrvatskog sabora i Europskog parlamenta. To je uobičajeno da država koja predsjeda u tom trenutku ima i tu parlamentarnu dimenziju, odnosno da predstavnici parlamenta te države zajedno sa EU parlamentarcima pokušaju razgovarati o nekim od najvažnijih pitanja koje se tiču cijele Europske unije. Najviše govora bilo danas o zelenom planu, koji je sigurno jedna od možda najvažnijih stvari uz demografsku politiku koja ovaj čas muči većinu članica Europske unije. I o tome smo dosta razgovarali, jer naravno ciljevi koje si Europska unija postavila, a to je da negdje do 2030. godine smanji emitiranje plinova za negdje 50, kasnije čak 55%, a do 2050. Čak da dođemo na neto nulu, dakle za 100% da smanji stakleničke plinove, košta. To jednostavno košta dosta novaca, a zemlje ne kreću iz istih pozicija. I mislim da je možda najvažnija stvar koju smo naglašavali, između ostalog i ja sam to naglasio u svom uvodnom govoru, ja sam predsjedao zajedno sa predsjednikom Europskog parlamenta sa Solijem, pa sam imao tu prigodu da uz njega imam glavni govor. Naglasio sam tu potrebu za mehanizmom koji će omogućiti pravednu tranziciju na društvo bez fosilnih goriva, a ta pravedna tranzicija znači da će se morati pripomoći onim zemljama koje nemaju dovoljno sredstava da to ostvare. Predviđa se globalno i kako, drži se da bi u novom sedmogodišnjem proračunu Europske unije trebalo osigurati barem 100 milijardi eura za to. Postoje neke ideje o tri stupa kako bi se to moglo ostvariti, međutim to je još uvijek sve prilično nedefinirano i vjerojatno će se evo tijekom našeg predsjedanja morati to definirati, jer naravno morat će se definirati cijeli europski budžet, odnosno proračun u sljedećih 7 godina.